našeg današnjeg predavanja odjeci deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog jezika. Predavanje će održati doktorica znanosti Sanda Ham, redovita profesorica u trajnom zvanju s Filozofskog fakulteta Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku. Područja su znanstvenoga interesa profesorice Ham, norma suvremenog hrvatskog jezika, osobito pravopisna i gramatička, sintaksa, te povijest hrvatskog jezika. Na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Osijeku profesorica Ham predaje hrvatsku morfologiju, hrvatsku sintaksu, jezik hrvatske književnosti 19. i 20. stoljeća i Zagrebačku filološku školu. Autorica je 5 knjiga i 100 znanstvenih i stručnih rasprava. Glavna je urednica časopisa Jezik od 2004. godine. U današnjem će predavanju profesorica Ham govoriti o razlozima stvaranja deklaracije, o demagoškom govoru o deklaraciji, te će naglasiti važna pravopisna pitanja od 20. stoljeća do današnjih dana. Na početku poslušajmo glazbenu točku autora Branka Starca, Otče naš, u izvedbi mješovitoga pjevačkog komornog ansambla Pro Arte iz Mostara, pod umjetničkim vodstvom Katje Krolob Šara. Na zemlji.
Deveti pjevački komorni ansambl Proarte djeluje u okviru studija glazbene umjetnosti pri Fakultetu prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru. Večeras će u 20 sati u Velikoj dvorani Matice Hrvatske studenti i profesori spomenutog fakulteta održati koncert pod naslovom Etno u klasičnoj glazbi. Pa ste svi pozvani. Hvala. Profesorice Ham, izvolite. Dobar dan. Drago mi je što vas je toliko došlo, iako je kolegica Jasna Šego, koju mogu zahvaliti što sam danas s vama, rekla da u knjižaru Matice Hrvatske ili dođe 7 ili 70. Ja sam se nadala da će vas biti 7, da će mi biti lakše, ali uz ovoliki broj slušatelja, nadam se pozornih, nadam se i dobronamjernih, da će predavanje biti takvo da će vas zanimati od početka do kraja. Pripremljen jest PowerPoint, međutim ne morate biti u strahu, ima samo 2-3 stranice teksta koji neću čitati, ostalo su fotografije i to sam nastojala pribaviti fotografije iz vremena deklaracije, pa da vidimo kako je to doista ono vrijeme izgledalo, jer je mnogo nas, a ja pripadam njima, koji se ne sjećamo deklaracije na onaj način na koji se sjećaju stariji naraštaji. Moja je uspomena na deklaraciju doista djetinja. Moja je učiteljica Terezija Šimić jedan dan došla u učionicu, napisala na ploču tačno, tačka, to precrtala i napisala točno i točka i rekla od danas govorimo točno i točka. Dakle, to je moje sjećanje na deklaraciju, da se nešto dogodilo s jezikom, a da se to nije dogodilo, ne znam što bi danas bilo s hrvatskim jezikom i ne znam bi li uopće bilo ovako predavanje danas moguće. I eto, mislim da možemo započeti. Prva kliznica, naime, poznato vam je da časopis Jezik organizira natječaj za najbolju novu hrvatsku riječ, pa smo jedne godine dobili za riječ slajd kliznicu, pa evo da ju upotrijebimo. Prva kliznica je odluka Zastupničkog doma Sabora o proglašenju spomen tjedna dana hrvatskog jezika. Ja nisam slučajno time počela, zbog toga što su me brojne kolege iz osnovnih i srednjih škola pitali trebaju li obilježavati mjesec hrvatskog jezika ili spomen tjedan. Naime, mjesec hrvatskog jezika proglasili su kolege iz instituta i dakako da treba biti i mjesec hrvatskog jezika i godina i sve vrijeme posvećeno hrvatskom jeziku. Međutim, ovo je službeni spomen tjedan, iako je Zastupnički dom Sabora, nadamo se koji je ukinut, nadamo se da će i ovaj saziv Sabora potvrditi i ponoviti ovakvu odluku. Dakle, 1997. godine je donesena odluka o obilježavanju spomen tjedna, deklaracija je bila 67. dakle trebalo je čekati 30 godina da se tako nešto dogodi. Ovo je tekst deklaracije koja je objavljena na današnji dan, u Telegramu. Mislim da je tekst poznat, ne treba ga osobito čitati. Jedino na što treba upozoriti osobito mlađe da je deklaracija pisana jezikom i stilom svojega vremena. Dakle, to je nekakav socijalistički, partijski diskurs od kojeg se ono vrijeme nije moglo pobjeći. Ovo je ono što deklaracija u stvari traži. Ustavnim propisom utvrditi jasnu i nedvojbenu jednakost i ravnopravnost četiriju književnoga jezika, slovenskoga, hrvatskoga, srpskoga, makedonskoga, dakle ovdje još nema crnogorskog jezika. Stvari su trebale sazreti do današnjih dana da se osvijesti postojanje svih književnih jezika. I druga bitna točka, da se zahtijeva, odnosno traži se, dosljedna primjena hrvatskog književnog jezika u školama, novinstvu, javnom i političkom životu, na radiju i televiziji, kad god se radi o hrvatskom stanovništvu. Dakle, već prema ovoj točki vidimo da hrvatski jezik nije bio ravnopravno u to vrijeme zastupljen kako je trebao biti zastupljen i da nešto doista ozbiljno nije bilo u redu. Ovo su potpisnici deklaracije koji se uvijek i redovito navode uz tek same deklaracije. Sastavljači deklaracije, jedini je još profesor Radoslav Katičić. Ne znam jeste li imali prigodu pročitati pismo koje je profesor Katičić uputio. Naime, jučer je bio veliki skup u povodu deklaracije u Zadru.
i profesor Katičić je tom skupu u Zadru uputio pismo koje je objavljeno u Hrvatskom tjedniku jučer, a vjerujem da će biti objavljeno i u drugim glasilima. Pismo je jako lijepo i doista je dirljivo i ako možete pročitati, pročitajte. Ja pismo nemam jer je moje predavanje sastavljeno prije. Međutim, profesor Katičić hrabrost potpisnika i sastavljača deklaracije stavlja na razinu naših junaka Domovinskog rata. I to ne slučajno i ne pogriješno. Ako pročitate pismo, vidjet ćete koliko je lijepo intonirano. Ovo je poznata slika deklaracije, zahvaljujući internetu, danas ju svi možemo vidjeti. Brojni su me kolege molili i pitali da im pošaljem na stranicu Telegrama koje čitka, međutim ja nemam. Ovo je isto s interneta, mislim da se po Telegramu mora ići u arhive i u muzeje, da on nije tako dostupan. Reakcija na deklaraciju poznato je, bile su oštre. Sastavljači i potpisnici deklaracije bili su proganjeni, bili su kažnjavani, bili su izvrgavani ruglu. O tome mislim da ne trebamo osobito govoriti. Međutim, pripremila sam stranicu iz Vjesnika, gore u kutu vidite da piše rukom 19.3.1967. godine. To je rukopis profesora Stjepana Babića. Naime, on je prikupljao u to vrijeme sve te izreske i meni je to sve poklonio. Tako da sam ja vlasnica doista lijepe i zavidne kolekcije novinskih izrezaka. Ja sam pripremila ono što sam mogla pripremiti. Nešto, tu čuje se dobro. Nešto što mi je stalo u prezentaciju. Dakle, kako je u stvari počela hajka i što se sve činilo i što se od te hajke zadržalo i danas. Zašto i danas kada krenete govoriti o hrvatskom jeziku i kada zatražite nekakva prava hrvatskog jezika za koja smatrate da i hrvatski jezik još uvijek nema, zašto nailazimo na zid i otkud ta retorika koju nam pokušavaju zatvoriti usta? Prvo je, vidite, politika, a ne lingvistika. Naime, deklaracija je nastala kao amandman na ustav. Meni je žao, ali nije do mene, to je do... Uče li netko po... dobro. Je li sad dobro? Ajde, ako je bolje. Dakle, prvi članak je politika, a ne lingvistika. Vrlo demagoški. Deklaracija amandmana na ustav. Dakle, to je politika. To ne može biti lingvistika, nije jezikoslovlje. Prvo se krene od toga da je deklaracija lingvistika jer govori o jeziku, a onda se to isto porekne. Deklaracija nikada nije bila lingvistika, to je bila čista politika. Zahtijevala su se politička, ustavna, zakonska prava hrvatskog jezika. Ovaj broj Vjesnika, dakle dva dana poslije deklaracije, objavio je ponovno deklaraciju o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika. I to je očito bila krupna zabuna, jer je to bilo posljednje objavljivanje deklaracije, pa sve do 1991. godine, kada je Matica Hrvatska objavila deklaraciju u posebnoj knjižici. Deklaracija je bila zabranjena, nije se smatrala sociolingvističkim dokumentom kao što je možemo smatrati danas. Uz deklaraciju objavljeni su i zaključci Novosadskog dogovora. Novosadski dogovor je dakako bio vrh ledene sante i mi možemo reći da je Novosadski dogovor onaj koji je pokrenuo deklaraciju, međutim deklaraciju je pokrenula ona ista politika koja nam je dala i Novosadski dogovor. Naglašava se uvodna riječ pravopisa hrvatsko-srpskog književnog jezika koji je nastao na temelju Novosadskih zaključaka. Mlađima treba reći da se tu proklamira da su Hrvati i Srbi jedan narod, da su hrvatski i srpski jedan jezik, da treba raditi, ustrajavati na izjednačavanju jezika, dakle ne isticati razlike, nego sve ujednačiti da bi se očito stvorio jedan jezik i da bi s političke jugoslavenske strane bio barem jezični mir. I ono što je meni osobito zanimljivo, naknadni potpisnici zaključaka Novosadskog dogovora, koji je bio 1954. ovo je 1967. Dakle, nisu naknadni potpisnici deklaracije kojih je bilo, nego baš Novosadskog dogovora, time se dakako
pokušavalo osramotiti što više sastavljače i potpisnike. Ovo je Vjesnik, osobu s tamnim naočalama prepoznajete. Dakle, naslov, nećemo nikome dozvoliti da narušava bratstvo i jedinstvo. I ja sam izdvojila iz tog njegovog govora, ne živimo od gramatike. Ne sjećam se tako daleko, kao što je ovo vrijeme, ali se sjećam da sam jako često čula kad god bih počela govoriti o jeziku rečenicu ne živimo od gramatike. U smislu da je jezik nebitan, da je on druga sporedna stvar i da treba govoriti o bitnijim stvarima, a jezik ćemo zanemariti. To je isto tako način da se skrene pozornost hrvatskog jezika i da kako u ono vrijeme pozornost sa svih prava koje je hrvatski jezik trebao imati i dobiti. Ovdje se vrlo jasno vidi da je drug Tito govorio na Kosovu pred 100.000 građana. Dakle, on je nekoliko dana poslije deklaracije otišao na Kosovo i dalje u njegovom govoru stoji da je govorio rudarima, 100.000 rudara na Kosovu. Zašto baš Kosovo? Očito da je tadašnje vlasti su jako dobro shvatile da deklaracija ne znači samo poziv na hrvatski i za hrvatski jezik, nego da je to nacionalni bunt. A sljedeće žarište, koje je uvijek bilo žarište u onoj državi, ostalo i dan danas, izvan naše države, ali ipak nestabilnost je bilo Kosovo. Otići na Kosovo, govoriti protiv deklaracije, prijetiti sastavljačima deklaracije, bio je politički potez. Ovdje je, samo sam htjela da se vidi druga stranica Vjesnika, da se vidi koliko je to govor i koliko je tu pozornosti posvećeno deklaraciji i kako se govori o jezikoslovcima. O njima se govori da su filozofi, ja ću vam to pročitati. I među tim filozofima ima onih koji odlično zarađuju, ali ih ne interesuje položaj našega čovjeka. Oni ne brinu za produktivnost rada, niti im je stalo do toga da ljudi imaju stanove i tako dalje. Dakle, tipična demagogija, pitanje jezika i pitanje ekonomske situacije u državi baš nije uzročno-posljedično povezano. Nitko neće biti bogatiji i siromašniji ako je jezik zakonski uređen ili ako nije zakonski uređen. I ovdje je bitno što se kaže ovako. Mi smo 20 godina znali da razgovaramo i na srpsko-hrvatskom i na hrvatsko-srpskom jeziku. Prije su to bili srpski i hrvatski, a u Novom Sadu su se dogovorili da se jezik zove srpsko-hrvatski, odnosno hrvatsko-srpski. Dakle, naglašamo ovo, dogovorili su se. To usuprot onima koji danas vrlo glasno obilaze i Hrvatsku, i Bosnu, i Srbiju i govore da su hrvatski i srpski isti jedan jezik, da nisu različiti. Ovdje lijepo stoji, dogovorili su se. Dakle, od toga doba, od 1954. godine, na jezikoslovnoj pozornici taj jezik kao rezultat dogovora, a ne kao rezultat naravnog jezikoslovnog razvoja. Ja vjerujem da je to svima ovdje jasno i poznato, međutim još uvijek ima jezikoslovaca koji to ne žele prihvatiti. Ovo je malo krupnije. Isti taj tekst, samo sam eto željela naglasiti kakve su to bile izjave i parole. Milioni su na našoj strani. Trebalo je u nekoliko dana, od 17. ožujka do 19. ožujka, znati da su milijuni ljudi na strani protivnika deklaracije. I važno je da se ljudi idejno razumiju. Iz ove Titove izjave, dakle komunističke izjave, vrlo brzo je ispalo ovo idejno i ostalo je važno je da se ljudi razumiju. I taj kriterij razumljivosti danas pronosi jedna jezikoslovka koja je rodom iz Hrvatske, iz Osijeka, i koja kriterij razumljivosti uzima kao osnovni kriterij da nam tvrdi da su hrvatski i srpski jedan jezik. Dakle, evo, odatle potječe ta retorika i dobro je znati kada krenu na vas retorikom da se ne živi od gramatike i da je važno da se razumijemo, da znamo odakle to potječe, i onda su sasvim jasni ideološki okviri takvog govora i takvog diskursa i takvog odnosa prema hrvatskom jeziku.
Ti okviri su za kako unitaristički, ne mislim sad na, ni na što drugo, nego na unitarističke okvire. Ovdje stoji, to je taj sve isti govor, ali oni su potajno radili pripremajući deklaraciju i iznenada udarili u leđa. Tomu nije tako. Nije bilo potajnosti, naime deklaracija se kao bunt hrvatskog naroda dugo pripremala. Među nama je profesor Igor Čatić, kojeg vrlo rado izdvajam i prozivam. Profesor Igor Čatić bavi se godinama i godinama nazivljem i pripremajući svoje predavanja o deklaraciji, listajući i čitajući telegram, pronašla sam da je profesor Igor Čatić kao mladi znanstvenik 1965. godine uputio telegram u kojem je objavljena deklaracija profesoru Daliboru Brozoviću pitanje o stvaranju nazivlja, odnosno terminologije. Naime, tada je postojala nekakva savezna komisija za terminologiju koja je trebala sastavljati nazivlje različitih struka. Profesor Čatić tada upozorava da nešto baš nije u redu s tom saveznom komisijom i da nazivlje koje se tamo stvara ne može se zvati hrvatskim nazivljem. Dakle, evo, to je bila 1965. Imamo jednog svjedoka ovdje. Bilo je mnogo povika, mnogo radova. Profesor Ljudevit Jonke među prvima koji su pisali protiv novosadskih zaključaka i protiv toga da se hrvatski jezik potiskuje. Dakle, nije bilo nikakve potajnosti što se toga tiče. Bilo je vrlo otvoreno i jasno nezadovoljstvo već nekoliko godina prije deklaracije. Ono što je možda bilo iznenađujuće, što je deklaracija naglo objavljena i što je ona je sastavljena, kažu se tjedan dana, ali koliko je meni poznato, od 8. ožujka se počela sastavljati i do tada. Dakle, potajnost, kao da su zavjerenici, čitava Jugoslavija je ogorčena i osobito upozoravam na rečenicu, dovoljno su oni iskusili ustaški i četnički nož i naši narodi neće dozvoliti da se to ikad ponovi. Ta veza hrvatskog jezika s ratom, s pokoljem je neprestana. Vi kad god krenete govoriti o hrvatskom jeziku i danas, kada ste malo glasni nego što treba, vi ćete dobiti ove tu etikete. Bez obzira ste li politički angažirani ili ne. Dakle, hrvatski jezik je uvijek povezan s nečim strašnim i ružnim i kad god tražite pravo za hrvatski jezik, ispada kao da ste protiv nečega. Ne. Pravo za hrvatski jezik je pravo za hrvatski jezik. Nije ni protiv koga, to je samo za nas. Malo povećano. Nekad kada tako govorim, vidim nevjericu na licima slušatelja, osobito mlađih, to vrijeme je postojalo i to vrijeme je bilo kakvo jest. Ne možemo se praviti da nije bilo. Ovo su dalje napadi na deklaraciju. Slijedili su pune novine govora političara i osuda i evo jedne osobito zanimljive. Stipe Mesić u Vjesniku 30. ožujka. Apsolutni krak deklaracije, na sreću da tomu nije tako, jer evo danas je 50. godina deklaracije, ništa nije krahiralo, tu smo još. Uspoređuje deklaraciju s bombaškim napadima na predstavništvo Americi i Kanadi i tako dalje. Dakle, možemo razumjeti da je vrijeme bilo takvo da se moralo, da su ljudi bili egzistencijalno pritisnuti ili ste morali ići uz glavnu struju, plivati ili vas nije bilo. Međutim, ovako nešto se ipak nije moralo. Ovo je pravopis za koje općenito kažemo da je od njega sve počelo. To je pravopis hrvatsko-srpskog književnog jezika. Ja sam ga namjerno, to je moja fotografija, ja sam ga namjerno fotografirala u tako ružnom obliku. To je mlađi ga... Taj pravopis je donio mnogo ljudskog zla. Ne samo što je on bio štetan hrvatskom jeziku. Mnoge ljudske sudbine su... Mnogi ljudi su stradali opirući mu se ili govoreći nešto drugo. Dakle, to je slika iz moje knjižnice. Naime, u mojoj knjižnici na Filozofskom fakultetu u Osijeku postoji prostorija u kojoj se sklanjaju knjige prije nego što će se uništiti ili baciti.
moj fakultet nije fakultet koji uništava knjige, nego jednostavno nema fizičkog mjesta, pa onda morate knjige maknuti. Tako i ovaj pravopis treba unesati jer je stari, jer ga nitko ne posuđuje. Naše knjižničarke ne znaju povijesnu vrijednost te knjige, jer ta knjiga doista ima povijesnu vrijednost, bez obzira što ju ne volimo baš previše. Taj pravopis nastao na temelju Novosadskog dogovora i njegova zadaća je bila da ujednači hrvatski i srpski jezik. Ovo su školske izdanja, ja mislim da ih je bilo 10. I mislim da svi ovdje koji su se školovali prije nego što je nastala naša država, su morali taj pravopis imati u rukama. U osnovnoj školi sam se morala služiti tim pravopisom, međutim u srednjoj školi su profesori bili malo oštri ili već vrijeme poodmaklo od toga doba, pa su nam govorili da mi pravopis nemamo. Nisu nas upućivali na taj, ali je bilo rečeno da pravopis nemamo, ali to se normalno prodavalo. Vidite, latinica, mantica hrvatska, ćirilica, mantica srpska, jedno ekavsko izdanje. Dopuštene su bile dvije dvostrukosti. Možda će vam zanimljivo biti čuti koje su, jer danas ako otvorite bilo koji pravopis koji je na tržištu, možete prema tomu odrediti pripada li novosadskoj tradiciji ili onoj drugoj. Dvostrukost koja je bila dopuštena, rekli su ovako, na cijelom teritoriju srpsko-hrvatskog jezika, odnosno hrvatsko-srpskog, dopušteno je pisati futur sastavljeno i rastavljeno, odnosno pisat ću sastavljeno ili pisat ću rastavljeno. To je razumljivo, Hrvati ne bi pristali na pisanje sastavljeno, kao što Srbi ne bi pristali na pisanje rastavljeno. Ono što je nerazumljivo je stvaranje zajedničkog jezika, ali kad smo već u tom apsurdu, onda ga trebamo objasniti do kraja. I ono što je isto bilo dopušteno kao dvostrukost je pisanje tuđih vlastitih imena. Poslije ću vam pokazati primjer, mogli ste pisati Washingtonski sa V i Š, a mogli ste pisati onako kako se piše u jeziku iz kojega dolazi. Dakle, to su dvije dvostrukosti. Zahvaljujući toj dvostrukosti da možete pisati Washingtonski, pravopis je morao imati veliko poglavlje o čitanju tuđih imena. Dakle, ako vi hoćete pisati tuđe ime prema izgovoru, vi morate znati kako ćete ga izgovoriti. Ako ćete izgovoriti Chicago, pisat ćete sa Č. Ako ćete izgovoriti Chicago, pisat ćete sa Š. Za Hrvate je jednostavno, pišemo CH. Međutim, za one koji pišu onako kako govore, potrebna su pravila opširna izgovora i to hrvatski pravopis opterećuje, to doista nije potrebno. Ovo su naši stari pravopisi, hrvatski pravopis, opet nešto nije sa zvukom, dobro. Hrvatski pravopis Ivana Broza, malo je mutno, 1892. godine, on je 1893. godine postao službeni pravopis, ušao je u škole, taj pravopis je promijenio do tadašnju hrvatsku normu. Međutim, Broz od pravopisa, ovaj zeleni je Broz Boranić je pravopis, naime kada je Broz preminuo, Boranić je nastavio pisati pravopis. I Boranićev pravopis je posljednje njegovo izdanje 10. je bilo 1950. godine. 54. je bio Novosadski dogovor i onda od 1954. do 1960. godine imate nekakav zrakoprazni prostor kada se pisalo ovako ili onako. Ali pouzdano znam da je 1954. godine, kada je zaključen Novosadski dogovor, doslovce od sljedećeg dana iz novina su nestajala hrvatska jezična obilježja. To znam zbog toga što je kolegica iz Splita Gordana Laco pisala doktorat o jeziku novina i taj zaključak je doista bio, ako postoji riječ suprotna od fascinantan, onda je to ta iznenađujući da poslije 54. ni u jednim hrvatskim novinama više nema neću rastavljeno. To neću, nije to toliko bitno, ali samo kažem kako su lektori vrijedno radili svoj posao i kako su to radili po zapovjedi očito. Rekla sam da je ovaj hrvatski pravopis Ivana Broza već je on otkinuo dosta od hrvatske tradicije 19. stoljeća. Ja ću prikazati razlike, ali molim vas da to ne shvatite kao moj poziv da se vratimo na taj pravopis.
Jer obično kada govorite o jeziku i pravopisu 19. stoljeća i spominjete morfonološki, odnosno korijenski pravopis, smatra se da vi tražite da se vratimo na to. Ne. To je samo povijest naša kakva god da jest. Evo ga. Što je donio Brozov pravopis, odnosno što smo Brozovim pravopisom izgubili? Brozovim pravopisom izgubili smo morfonološki pravopis koji se popularno naziva korijenski. Ovo nije zatipak, doista je korijenski, i ovo etimološki isto tako nije zatipak jer se tako pisalo. Dakle, da je ostao taj pravopis, pisali bismo natpis i s Bogom, ne bismo pisali s Bogom, kao što vidite. Što smo pravopisom dobili? Dobili smo glasovni fonetski pravopis prema kojem pišemo i danas. Naime, tradicija Brozovog pravopisa je vrlo, vrlo dobro i vrlo rano saživjela u Hrvatskoj. I danas, ja ću citirati profesora Brozovića, se smatra da postoji brozovska pravopisna tradicija i novosadska. I vi vrlo lako pravopise koji su danas na tržištu možete razvrstati, pripadaju li brozovskoj ili novosadskoj tradiciji na temelju nekih vrlo jednostavnih primjera. Pravilo hrvatskog pravopisa bilo je čitaj za oči, piši za piši za oči, čitaj za uši, dakle piši riječ tako da se vidi njezin postanak, da je ona posve jasna, a čitaju kako je možeš čitati. Vi možete napisati na dpis, ali da biste to izgovorili, vi morate praviti vrlo nenaravnu stanku u govoru i reći na dpis, morate reći natpis, dakle morate to pročitati za uši, ja sam da pogriješila. I pravilo piši kao što govoriš, to pravilo vam je poznato, poglavito starijima, time su nas doslovce zlostavljali u školi. I Jonkeovo pravilo nasuprot tomu je bilo piši kao što dobri književnici pišu. Izgubili smo slovo ie, li epo, bi elum, li eko. To slovo ie poslije je zakonom o jeziku bilo učvršćeno u doba nezavisne države Hrvatske i obično se misli ovako šire da je to rezultat nezavisne države Hrvatske. Ne, nezavisna država Hrvatska je vratila taj stari pravopis, naš hrvatski 19. stoljeća, koji su onda oni doveli do perfekcije. U smislu pravila, ne u smislu kvaliteta. Izgubili smo slova dio i gija, pa više nismo pisali grozdje angel. Duže vremena su se zadržali, stariji se sjećaju pisačih strojeva, nije bilo dž i č, pa smo pisali dija i tje, ali to ne zbog pravopisa, nego jer tehnika nam nije dopuštala drugačije. Slovo muklo e, to je ovo e kad kažete hrvatska, ovo između h i r glas koji se čuje, to se prije bilježilo kao muklo e. I ovdje imamo nešto zanimljivo, sastavljeno pisanje nječnice i glagola. Pisalo se, svaki glagol sastavljeno sa svojom nječnicom. Kao što se pisalo neću sastavljeno, pisalo se ne znam i ne bih i svaki glagol. Broz je to razdvojio. Rastavljeno pisanje nječnice i glagola ne znam, ne bih, neću. I češće sam čula, vi znate da sam ja autorica jednog od pravopisa i da u tom pravopisu stoji neću razdvojeno, i onda sam često čula da je to u stvari Karadžićevo rješenje, jer je to nama ne. To je hrvatsko rješenje. Brozov pravopis je srednje rješenje, to ne možemo reći da je to ne hrvatski pravopis. Kažem, on je vrlo brzo bio prihvaćen. Posljednje što je bilo pisano tim pravopisom su bile Narodne novine, one iste Gajeve Narodne novine koje objavljuju i dan danas. Narodne novine prelaze na Brozov pravopis, dakle napuštaju ovaj morfonološki pravopis 1818. I prvo što je tiskano Brozovim pravopisom u Narodnim novinama je bio Ustav SHS. A što sam ja rekla? Dobro je da me slušate, hvala. I da me ispravljate. A primijetili ste moju sklonost. Da. Mozak radi brže od riječi. Ovo su isto tako dva pravopisa. Cifra Guberina Krstić. Guberin i Krstić su poznati iz razlika hrvatskog i srpskog jezika. Ovaj njihov hrvatski pravopis je, koliko mi je poznato iz povijesti jezika, prelomljen, ali nikad nije ugledao svjetlo dana, nikada nije bio tiskan. Tiskan je tek u naše
vrijeme, a on je bio na tragu Brozovskoj, odnosno na tragu Brozove tradicije, a država koja je došla nakon što je taj pravopis napisan, nezavisna država Hrvatska, nije željela takav pravopis, nego su željeli korijenski pravopis. Tako da ovaj Cipra Guberina Krstić je maknut, a evo ovo je malo korijensko pisanje iz 1942. godine, to je mali pravopis veličine dlana, taj nije pretiskan u naše vrijeme. Tu su samo pravila korijenskog pisanja, korijenskog pravopisa, onog istog pravopisa koji je bio živ u 19. stoljeću, koji mi je pisao Šeno, a primjerice, on nikad nije pisao ni jednim drugim pravopisom nego moštini. I poslije tih i takvih pravopisa, poslije sloma NDH, upotrebi je ponovno Brozov pravopis, ona tradicija dakle, koja je zaživjela u Hrvata, dolazi Novosadski dogovor 54. godine. Ovo su zaključci Novosadskog dogovora o tome da treba stvarati jedan zajednički jezik i parole i fraze da će jezici biti ravnopravni u upotrebi, da će se sad ću to reći suvremenim jezikom, na hrvatskom području će se upotrebljavati i ekavski, odnosno hrvatski, na srpskom ekavski, međutim tomu nije bilo tako. Da je tomu bilo tako, ne vjerujem da bi bilo deklaracije, jer ona ne bi imala na temelju čega nastati. Ovo je jedna stranica iz toga pravopisa. Dakle, iz Novosadskog pravopisa koji je 1960. godine objavljen, koji je trebao vrijediti za hrvatski jezik. Ja sam zelenim, ako vidite, obilježila riječi koje su hrvatske. Ove ostale riječi nisu hrvatske. Mi to znamo, međutim, taj pravopis ide u škole. Vi ga dajete djetetu koje uči jezik. I to dijete će naučiti vaspitačica, vaspitački, vasleđen, vaseljena i tako dalje, profesor može reći to mu nije tako, to nije hrvatska riječ. Ali on više nema zakonsko utemeljenje da to kaže, jer su proglašeni da su srpski i hrvatski jedan jezik i više ne možete govoriti ovo, nemoj reći, to nije tvoja riječ. U tom je bio jako veliki problem. U Zadru sam čula jednu tužnu sudbinu kolegice koja je akademkinja, neću reći ime jer ona pretpostavljam ne bi htjela. Njezin suprug je u vrijeme deklaracije bio profesor u srednjoj školi. I kada je deklaracija objavljena svojim učenicima i govorio o važnosti deklaracije, pozivao ih je da pročitaju i tako dalje, da kako da je održan partijski sastanak i na tom partijskom sastanku su odlučili tog gospodina prijaviti i uhititi. Prijatelj mu je to došao reći, on je pobjegao. Došao doma u Zagreb, pobjegao u Beč. Za njim je otišla njegova supruga, ljudi su živjeli do Hrvatskog proljeća u Beču kao prognanici u izbjegličkom logoru. Dakle, samo zbog toga što ovo nisu htjeli prihvatiti i što su prihvatili deklaraciju. Dakle, deklaracija je upravila ljudskim sudbinama ne samo tako da su potpisnici deklaracije bile najteže osuđivane, nego i ljudi, mali ljudi koji su se eto našli u tom povijesnom vrtlogu. Dakle, vidjeli ste riječi, vidjeli ste Washington i vidjeli ste Washington tamo da piše, jedno pisano prema izgovoru, jedno pisano prema izvornom obliku. Ovo je malo krupnije. Riječi koje su bile u hrvatsko-srpskoj nacrtu pravopisa. Ova dva pravopisa ja nisam slučajno stavila zajedno, kao što mi je tu jedna slušateljica iz publike koju neću imenovati me upozorila prije moga predavanja, zato ono vrag nikad ne spava, i upozorila me da je prošle godine na zatvaranju Goranovo proljeće u Zagrebu jedan od govornika rekao da se zahvaljuje prevoditeljima koji su prevodili na hrvatsko-srpski. Prošle godine, dakle 2016. nitko nije reagirao. Ovo je profesor Anića i Siliće pravopis hrvatskog jezika. On je čak i, vidite, fizički slični smjerno smeže zlatne slova. Ja neću kritizirati ni profesora Anića ni profesora Silića. Naime, profesor Anić je preminuo, a profesor Silić je nekoliko puta u svojim razgovorima za novine
u Vjesniku kada je imao u Osijeku predavanje u Glasu Slavonije rekao da kada bi ponovo pisao pravopis nikada ne bi te riječi više uvrstio u pravopis koji ću vam ja sada pokazati. Biće da su ovdje izdavači upleli svoje prste. Ovo je stranica Novosadskog pravopisa, druga je, kao što vidite, Anice Ilićev pravopis. Ja ću vam povećati da vidite o čem je riječ. Ne znam koliko vidite, Novosadski pravopis ima kajiš, dakako da je remen. U Slavoniji još i kažemo kajiš, ne znam kako, doma kažete svakako, pa kažete i kajiš, ne kažete uvijek remen ili pojas. Imate kajišac kao manjenicu, ali imate zanimljivu riječ kajišar. Moji studenti i mlađi redovito misle da je kajišar osoba koja izrađuje kajiševe. Ne, kajišar je lihvar, ali ne na hrvatskom. I dalje imate kajšarov i kajšarov. Kajšariti znači krijumčariti. I to je, kada ovako gledate, kada imate prijevod, kada ste upozoreni što te riječi znači, onda je donekle prihvatljivo. Ali ovo je druga stranica iz Anice Ilićevog pravopisa, više nemate tumačenja. I kad ovako gledate, onda vam to izgleda kajišac, kajišajući, kajišar, kajišareći itd. Izgledaju vam izvedeni oblici od kolokvijalne riječi kajišar i onda može proći ona promidžba toga pravopisa da je riječ o hrvatskom pravopisu koji obuhvaća hrvatski jezik u cjelini. Dakle, i razgovorni jezik i najčešće razgovorne riječi. Međutim, ne, to je podvala. Kajšariti u smislu krijumčariti i kajšar kao lihvar nije hrvatska riječ. Nije kolokvijalno. Ovo je drugi niz riječi. Ja sam izdvojila najočitije. Ima još, ali ovo su najočitije. Ovo je drugi niz riječi koji inače uvijek izazove veliku pozornost publike zbog ovoga. Dakle, kašičara, kašičica, kašičkati. Pogledajte tumačenje, kusati kašikom. Da, to je iz Novosadskog pravopisa. Dobro, riječ kašika je turska. Pa turska, da, ali recimo mi u Slavoniji doma kažemo de mi kašiku, otprilike tako. Ne pari se reći. Ali znamo da se kaže žlica, svjesni smo. I ove, dakle, kusati kašikom i kašični prema kašika i... Evo, to je to. Previše mu je kašike, treba znati kada otvorite pravopis, pogledajte u rječnik, sve će vam biti jasno. Neki pravopisi bilježe kašike i kajiševe, neki pravopisi ne bilježe. To je poenta svega. Dakle, ovo kašikajući od kašičkati. To sam morala tražiti u rječniku Vuka Stefanovića Karadžića koji je napisan 1818. godine. Ta riječ znači proizvodnju kašika u južnoj Srbiji, u rječniku Karadžićevu piše cigani, da kako da se kaže, Romi su proizvodili kašike u to vrijeme i to znači riječ kašičkati. Dakle, to doista nema, ali ni u kakvoj vezi nije s hrvatskom kulturom. Ovo je trebalo upozoriti da nikada nismo mirni. 2001. godine je došlo do prve smjene vlasti i prvi potez je bio pravopis. Nikada ne znamo što se može dogoditi i tko nam može dati pravopis za koji će tvrditi da je u stvari pravopis razgovornog jezika, a bit će stvari ovakve koje ne pripadaju hrvatskom razgovornom jeziku. Možemo se pitati što je natjeralo hrvatske jezikoslovce da potpišu nešto kao što je Novosadski dogovor. Novosadski dogovor su potpisali hrvatski jezikoslovci, vidjeli ste iz Vjesnika, postojali su čak i naknadni potpisi. Jedan od hrvatskih jezikoslovaca koji je išao na Novosadski dogovor, a išlo ih je malo, nisu se htjeli svi odazvati, bio je profesor Stjepan Ivšić. O profesoru Stjepanu Ivšiću sve najbolje, ja ću se doista reći sve najbolje. Profesor Stjepan Ivšić bio je rektor Zagrebačkog sveučilišta za vrijeme NDH. Kola priča da ga je Ante Pavelić pozvao na razgovor i da mu je rekao da je tražio od njega da podupre morfonološki pravopis i zapisano u knjizi profesora Babića koji to zna iz razgovora, dakle iz svog privatnog iskustva,
da je Stjepan Imšić rekao vi ste poglavnik hrvatskog naroda, ja sam poglavnik hrvatskog jezika i nije se složio s morfonološkim pravopisom. I kaže, sljedeći dan je u novinama pročitao da je smijenjen s mjesta rektora, dakle nisu ga čak ni obavijestili. Protjeran je u svoje rodno mjesto, više nije radio za vrijeme njega. Kada su došli partizani, izbacili su ga iz danas Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti jer je bio rektor u doba NDH. Dakle, sudbine hrvatskih jezikoslovaca nisu lagane, nisu jednostavne, politika tu uvijek ima svoje prste. Dakle, profesor Ivšić potpisao je novosadski dogovor, ali svoj potpis je dao. Ovaj potpis dajem s napomenom da izjava u točki 4 zaključaka ne smije služiti za propagandu ekavskog izgovora na dosadašnjem i ekavskom književnom području. Prevedemo li to na suvremeni jezik? Dakle, ova točka da su oba izgovore ekavski i ekavski ravnopravni, dakle hrvatski i srpski su ravnopravni, to je kada prevedete na naš današnji jezik, i ta točka ne smije služiti tako da hrvatski potiskuje srpski, odnosno da srpski potiskuje hrvatski. I da kako da se toga nisu pridržavali, ali evo profesor Ivšić s tom ogradom daje svoj potpis. Ovo je Josip Han, bez obzira što je bio potpisnik novosadskog pravopisa, ja ću s ponosom reći da je on moj prastric. Profesor Josip Han je isto tako s ogradom dao svoj potpis. Dakle, u saveznoj administraciji, u školstvu, vojsci i zakonodavstvu treba jednako upotrebljavati jedan drugi izgovor. Stariji muškarci koji su bili u JNA znaju kako je to bilo, da tu nije bilo nikakvog poštivanja. Dakle, ni ovo se nije poštivalo, gazila se jednostavno riječ hrvatska kako god. Na ove rečenice Josipa Hama, posljednji u koga sam to čitala je bio profesor Damjanović koji je ovdje, on je to spominjao, se valjda toga dobro sjeća. Naime, uoči sastavljanja novosadskog pravopisa razvila se velika polemika u Hrvatskoj kako valja pisati, jer je srpska strana pokušala nametnuti sastavljeno pisanje autora. I profesor Ham je branio hrvatsku stranu rečenicom, želim da svi vidite, dakle ako pišete odvojeno, mislio je trest će i smjet će, tako se da kako ne čita, ali se piše, da jede i što preostane drugima prodaje, dakle pretpostavljamo da će nekakve voćke tresti, imati nekakve koristi. Međutim, ako napišete sastavljeno, Hrvati i hrvatska kulturna i nacionalna zajednica će misliti, mislio je trešće i smeće da jede, dakle ješće ono je trešće, otpaci od drva i smeće. Dakle, time se dokazivala potpuna neprikladnost sastavljenog pisanja za Hrvate. Dobro, ovo je već na razini anegdote i to je u struci opće poznato. Meni se to jako dopalo jer je vrlo očito, pa sam vam zbog toga to i prikazala. I na koncu profesor Ljudevit Jonke, veliki zaslužni profesor na Zagrebačkom filozofskom fakultetu koji je odgojio naraštaje. Ja nisam imala čast da budem njegova studentica, ja sam studirala u Osijeku. Profesor Jonke koji je teško stradao 71. godine zbog jezika i svog svesrdnog zalaganja za hrvatski jezik. On je isto tako upozoravao vrlo rano da neprikladnost jezika na radiju, na televiziji i kao što je profesor Katičić rekao u svom pozdravnom pismu koje vi nažalost niste čuli, rekao je da je kap koja je prelila čašu bilo emitiranje središnjeg dnevnika onda je to bilo u 19.30 iz Beograda. Dakle, srpskim jezikom, kaže profesor Katičić, i to je bila kap koja je prelila čašu i koja je valjda izravno pogurnula da deklaracija dođe na svjetlo dana. Ovo su pravopisi koji su nastali na Brozovoj tradiciji. Babić Vinka Mogu, što je poznati Londonac. Da, ovo su novija izdanja. Poznato vam je školski pravopis. Zlatni pravopis koji je dostupan i, mislim, mrežno je sada dostupan, može se pretraživati. Dalje nemam pravopise. Ovo je deklaracija o hrvatskom jeziku, ova ovdje s ružičastim kockicama. Mislim da je to prvo objavljivanje deklaracije poslije 1967. poslije onog nesretnog objavljivanja u Vjesniku. Ovdje je prvi put objavljena s opširnim komentarima.
A ovo je uz proglašenje spomen dana hrvatskog jezika 1997. Da kako da postoji još knjiga, ali ja sam ove dvije izabrala. I ovdje ne mogu ne spomenuti profesora Babića, koji zbog zdravstvenih razloga danas nije s nama, iako vjerujem da bi bio. Ova knjižica, Prijedlog za ukidanje hrvatskog jezika, je njegova satirični odgovor na poplavu anglizama u hrvatskom jeziku. On je čak oblikom je slična kao deklaracija u hrvatskom jeziku. Riječ je o satiričnim prilozima, dakle nitko ozbiljno ne misli ukidati hrvatski jezik. I napokon, karikatura koja je bila prilično aktualna u vrijeme kada su ukinuti lektori, ne znam koliko znate, piše ovako: Tomice, kaže nam od kada računamo početak povijesti, kaže Tomica, kad su ljudi prvi put uporabili pismo. Bravo Tomice, točno, učiteljice, ali ja znam od kada računamo kraj povijesti, kad je posljednji lektor dobio otkaz. Naime, prije nekoliko godina su jednostavno lektori očišćeni iz novina, odnosno lektori su smjeli lektorirati duže tekstove, naslove, i kraće one tekstove nisu smjeli uopće dirati. Tako da u posljednjih nekoliko godina imamo poplavu svega u novinama, ali to je zbog toga što nema lektora. Imamo i moto časopisa Jezik: hrvatski se jezik voli znanjem. Ja doista mislim da trebamo dobro poznavati svoju jezičnu povijest da bismo mogli pravilno pristupiti i dobro razmišljati o hrvatskom jeziku. I ovo je nešto što je trenutačno aktualno, objavljeno je na posljednjoj stranici Jezika. Jezik je u ponedjeljak krenuo u raspačavanje. Ovo piše, puni naslov je uz 50. obljetnicu deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika. Urednici časopisa Jezika poslali su otvoreno pismo hrvatskoj javnosti. Dakle, ne saboru, ne ministru, ne predsjednici države kao što je pisalo u novinama. Otvoreno pismo hrvatskoj javnosti u kojem želimo upozoriti da mislimo da je potrebno osnovati vijeću za normu hrvatskog standardnog jezika, dakle obnoviti njegov rad, jer znate da su postojala dva vijeća, dakle obnoviti njegov rad i zakonski regulirati, zaštititi hrvatski jezik. O čemu je riječ? Nije riječ o tome da mi svi skupa ćemo biti kažnjavani ako upotrijebimo riječ koju ne smijemo. To nema nikakve veze s vijećem i sa zakonom. Reći ću samo jedan primjer. U Beču se još uvijek predaje hrvatsko, bosansko, srpski, ako se ne varam. Međutim, kolegica Zdenka Kinda Berlaković uspjela je osnovati studij hrvatskog jezika u Austriji. Taj studij kreće od sljedeće godine. Austrijsko ministarstvo je prihvatilo, dakle, potrebno je još uvijek djelovati. Kaže se, hrvatski jest službeni jezik prihvaćen u Europskoj uniji, naravno da jest, ali zašto se hrvatski ne studira kao samostalan jezik? Razlozi mogu biti ekonomski, nema dosta studenata koje više, ako je hrvatski sam, ali bez obzira na to, mi smo svoj narod, mi imamo svoj jezik, trebali bi i drugi to poštovati. O ovome ja sad ne mogu govoriti da ne ispadne nešto kao samo reklama, jer sam ja među autorima toga otvorenog pisma, ali smo ga poslali na potpisivanje, mislim da imamo ne više od 1000 potpisa. Pretpostavljam da ste čuli da je gospodin ministar isto tako najavio osnivanje vijeća za normu i mogućnost zakonske regulative, a čujem da se danas i na Saboru govorilo da se tražilo revitalizacija, odnosno ponovno osnivanje vijeća za normu hrvatskog jezika. Ja se iskreno nadam da će do toga doći. Hvala na pozornosti. Najljepše zahvaljujem profesorici Han. Ovo je uistinu bio izvrstan podsjetnik na ono što se događalo prije 50 godina. Samo još napominjem, danas je ovdje bila Hrvatska televizija, tako da ćete dijelić razmišljanja o hrvatskom jeziku moći čuti večeras nakon one emisije Dodjele Korina u emisiji gospodina Bilića Bolja Hrvatska, gdje će se također moći čuti razmišljanja o jeziku profesora Bratulića, profesora Ježića i Mate Marasa, a navodno da će se i profesor Katičić iz Beča uključiti u tu emisiju.
pa evo, mislim da će biti vrijedno to poslušati. A sada, evo, izvolite pitanja, komentari, sjećanja i slično. Sjećanja. Hvala vam za pozornosti. Taka posebnog otiska mojega izlaganja na skupu Pulski dan eseja, kada sam govorio o Sarajevskoj deklaraciji o hrvatskom jeziku. Uručio sam taj primjerak Sarajevske deklaracije o hrvatskom jeziku iz 1971. Naime, jedan od odjeka izvornih i izvornog spušta uspona u dubinu je bila Sarajevska deklaracija o hrvatskom jeziku koju smo stvorili i objavili se dvorica nas hrvatskih književnika u Bosni i Hercegovini. Objavljena je 28. siječnja 1971. u Vjesniku politici i borbi i dan kasnije u oslobođenju. Dakle, kao što je ovdje rečeno, ta naša Sarajevska deklaracija i kao i ova slavna deklaracija u nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika je politički čin, ali sa dalekosežnim učincima u jeziku, književnosti, duhu i istini, znači naroda i jezika, znači u slobodi. O njoj je organiziran totalitarni muk, dakle za razliku od slavne Zagrebačke deklaracije, o kojoj se znade puno toga, ali puno toga je ostalo prikrito velom tajni i nagađanja, o ovo je organizirana totalna i totalitarna šutnja i progon do dana današnjega. Ona je ocijenjena naravno kao i Zagrebačka opasno i opasnijom od, da smo mi opasniji od terorista, kao što je rekao poslije 10 godina predsjednik Republike Hrvatske Mesić, dakle oni koji su potpisali deklaraciju opasni su terorista, mi smo ocijenjeni očito opasniji od ovih opasnih terorista u Zagrebu, jer ovo nisu potpisale institucije, ustanove kao što su u Hrvatskoj, nego smo potpisali sedmorica nas hrvatskih književnika, Veselko Koroman, Mitomir Lukić, Nikola Martić, Stanko Bašić, Mirko Marjanović, Vladimir Pavlović i ja, Mile Pešorda, kao najmlađi, koji sam jedini spomenut u toj deklaraciji koju sam pokrenuo nakon organiziranog nasilja nad našim građanskim i ljudskim i nacionalnim pravima koja su sukladna, dakle, europskim standardima. Nadam se da će se progovoriti više i da se neće organizirati sustavna šutnja o Sarajevskoj deklaraciji u hrvatskom jeziku, a da će punina ove zagrebačke slavne deklaracije uz koju je stajao Krleža svojim autoritetom, da će ona polučiti puno više učinaka nego što je do sada polučena. Hvala. Hvala. Ako se još tko želi obratiti svojim uspomenama, pitanjima, hvala vam da zaključujemo predavanje.